Evo još jedan detalj vezan uz primjenu mravlje kiseline. Evo, pregledavam sljedeću košnicu. Ono, ne samo u njoj, nego u svima košnicama, što je primjetno da se matica spušta u donji nastavak sa leglom. Evo ovdje je gornji nastavak plodišta drugi. Vidimo zrelo leglo, vijenac je tu već dobar. Evo ovdje se lijepo vidi da je zanesla ove rubne dijelove, a dalje nije, kako je pčela izlazila, spuštala se dolje. Vidi se izlazak tog legla. I u ovoj zajednici sam primijetio jednu pčelu sa oštećenim krilima i sljedeću stvar koju ću napraviti bit će alkohol wash. Matica je ovdje i to je dobro, znači napraviti na taj način, maknuti maticu u stranu i ovdje sa ovih okvira legla iz plodišta gdje je više otvornog legla, znači gdje izlazi mlada pčela, napraviti test da se vidi koliko tu ima varoje. Zašto na ovoj zajednici? Zato što, kažem, primijetio sam jednu pčelu sa onako oštećenim krilima, međutim, dosta je ona vitalna i ona nije troma. Sad, da li je to učinak mravlje kiseline da ju je ipak izvukla iz krize od tih varoa, pa nije u potpunosti invalid, jer poznato je da mravlja djeluje dijelom kroz poklopce, što je logično u onom fazi kada su oni pred samo izlegu na 2-3 dana. Ti poklopci su porozni i ja vjerujem da taj učinak postoji, kako tvrde, u literaturi i u određenim člancima. Pa idemo pripremiti za alkohol wash u ovoj zajednici. Pozdrav.